11 domaćih i međunarodnih natjecanja uz pregršt nagrada, rezultati mladih šibenskih glazbenika u školskoj godini na zalasku. I ono na što smo iznimno ponosni su, nikad se to još nije dogodilo, da u našoj školi imamo 4 državna prvaka u svojim kategorijama na svojim instrumentima. Ja sam Andrija Cukrov, imam 9 godina, sviram violinu 2 godine. Ja sam Antač Borak, imam 12 godina, te sviram violončelo već 5 godina. Zovem se Katarina Žaja, imam 16 godina, sviram flautu već 9 godina. Ja sam Loreto Nuković, imam 16,5 godina i sviram violončelo sad 8 godina. Put u čarobni svijet glazbe često je trasirao i među klasičarima osporavani crossover. Uvijek sam htio svirati neki instrument i dosta sam slušao kao mali sa mamom tu čelose i oni su mi bili isto kao, vjerujem, mnogim drugima uzor. Te mi se sviđalo kako su oni svirali, pa sam i ja htjela to isprobati kao svirati violončelo i onda se iz toga razvila na ljubav. A neki su imali svoj put trasiranju unatoč. Meni je mama flautistica, samo mi je kupovala male flaute, a odlučio sam za 6 godina violinu. Svi su s glazbom u romantičnoj vezi. Kad se baš posvetim violončelu, kad se baš posvetim toj skladbi koju sviram, nekako, baš kao da sam ušla u nekakvu dušu te skladbe, jer smatram da svaka skladba ima kao svoju dušu i onda dok sviram kao da sam u nekom svom svijetu, personaliziranom svijetu. Jednostavno volim svirati, volim se uživjeti u glazbu i ispričati neku priču kroz pjesmu. Nepravedno ćemo ovaj put izostaviti ostale njihove nagrađene kolege, redom junake površnog digitalnog doba. To ja stalno ponavljam da sam baš zbog toga ponosna na tu djecu jer u ovo doba kad ta motivacija pada neka općenito strast, neka upornost, nema ničeg, sve je dakle podložno nekakvim digitalnim tehnologijama gdje se brzo natrag dobiva nekakva povratna informacija, povratni rezultat. Dakle, djeca ovdje u glazbi ipak trebaju jako dugo, velim, dugoročni su ti ciljevi, mali su napreci. A za svaki mali napredak potreban je golem trud. Nekad znam samo prosvirat nešto ili uru vremena, nekada 3-4 sata svaki dan. No sav taj trud i rad uz pohađanje glazbene škole i redovne nastave mladim glazbenicima više ne donosi dodatne bodove pri upisu u srednje škole, kao primjerice mladim sportašima.